činjenica da u pojedinim gradovima uopće nema ono što smatramo primarne zdravstvene zaštite, a to je ginekologija i pedijatrija, ili primjerice u Jastrebarskom imate opremu rengen, ali nemate radiologa, pa se na nalaze čeka tjedan dana, pa to u konačnici ispada kao da i nemate, dok u Svetom Ivanom Zelini uopće ne možete obaviti rengen, nego su građani upućeni na to da obavljaju te preglede ili u Zagrebu ili u nekoj privatnoj praksi. U Svetoj Nedelji, grad koji se može pohvaliti po dobrom i velikom gospodarskom razvitku, primjerice nema ginekologiju i pedijatriju. Dakle, građani Svete Nedelje su zakinuti za tu uslugu. I kada 20 godina aktualni župan Kožić, koji upravlja ovom županijom, a i ovim ustanovama čiji je osnivač, kaže da nema dovoljno specijalista i da je to trebalo planirati, onda ja kažem da, trebalo je planirati puno ranije, a 20 godina je bilo sasvim dovoljno da predvidite, ako upravljate sustavom, da će vam jedan dio liječnika otići u mirovinu i da trebate na vrijeme krenuti sa programom specijalizacije. Nažalost, to se nije dogodilo i danas je ovaj zdravstveni sustav u Zagrebačkoj županiji pred kolapsom. Zagrebačka županija je osnivač specijalne bolnice u Gornjoj Bistri, specijalne bolnice za kronične bolesti dječje dobi, u kojoj je smješteno stotinjak djece koja je u ovom potresu stradala, gdje su djeca, jedan dio djece morala biti preseljena u drugu bolnicu. No, naravno da na potres ne možemo utjecati, da to nije bilo moguće predvidjeti. No, ono što je bilo moguće predvidjeti je to da već više od 5 godina stoji dokumentacija, projektna dokumentacija za izgradnju nove bolnice u Bistri. Država je osigurala financijska sredstva za izgradnju, no župan tu projektnu dokumentaciju drži u ladici. Da se bolnica izgradila, danas ova djeca, teško bolesna djeca, ne bi morala biti u nemogućim uvjetima. I zato, jedan od prvih poteza koji ću učiniti ukoliko dobim povjerenje za vođenje županije je, naravno, organizacija, efikasna organizacija primarne zdravstvene zaštite i specijalističke zdravstvene zaštite u Zagrebačkoj županiji, izgradnja dječje bolnice u Bistri sa novcem koji je bio i koji je već i osiguran, i zemljište koje je država već darovala, i s treće strane, idemo sa programima koji su mjereni na naše umirovljenike, dakle sa sistematskim pregledima, kao dakle, jedna skupina naših građana treće životne dobi na koje nam se nekako čini da je država zaboravila. Ovaj put se to ne smije dogoditi, ispravit ćemo tu nepravdu i osigurati kroz županijski zdravstveni sustav da i oni imaju redovite sistematske preglede kroz programe koje će financirati i Europska unija. Izgradnje bazena u specijalnoj bolnici Naftalan. Da, to je isto tako županijska ustanova. Projekt podsjeća na Zagrebačku žičaru. Zašto? Procjena izgradnje bazena je bila planirana sa 35 milijuna kuna. Nakon 2,5 godine izgradnje, zavrzlama, netransparentnog postupka, sumnjivih postupaka javne nabave, ta vrijednost izgradnje tih bazena završava sa 63,5 milijuna kuna. Ja vas pitam, gdje je taj novac otišao? Ukoliko znamo, a građani nam to svakodnevno dojavljuju, da ti bazeni imaju ogromne vanjske bazene, nedostatke, da izvođač radova nije plaćen, a da su cifre udvostručene. Još jedna slika takozvanog savršenog sustava zdravstva u Zagrebačkoj županiji, koji to apsolutno nije. Zato još jedno ponavljam, učinit ću sve da svoj program i svu energiju koju ću imati i stručan tim ljudi koji ćemo kupiti da te stvari mijenjamo, da taj zdravstveni sustav u Zagrebačkoj županiji bude efikasniji i da on bude bliže građanima, da bude na njihovoj usluzi. Evo, hvala, toliko za početak,